Vrijeme je da pozdravimo naše kolege koji nas očekuju po hrvatskim gradovima. Jelena nam je u Zagrebu, dobro jutro. Djevojka iz Sjene. Djevojka iz Sjene, samo za vas. Dobro jutro. Za one će uskoro na Zagrebačke ulice i u okolicu grada. Policija kaže da nema problema jutros u prometu. Neka samo tako i ostane i dalje, rekli su i oni, a mi ćemo se složiti. Jednako tako sve tramvajske i autobusne linije voze redovito. No, moram vas upozoriti, budući da je pred nama vikend, da je pred nama tjedan u kojem imamo čak dva praznika, odnosno dva neradna dana. Mnogi će danas popodne i večeras krenuti prema moru. Sutra bi moglo biti gužve na cestama prema moru, pa svakako imajte to na umu. Informirajte se prije nego što krenete i pratite recimo program Hrvatskog radija ili stranice Hrvatskog autokluba. Mi smo odlučili najaviti jednu temu koju smo lagano zagrebali u vijestima, ako ste nas pratili. Danas u 10 sati u Ministarstvu graditeljstva bit će otvoren javni poziv za projekt energetske obnove i uvođenje obnovljivih izvora energije u škole, vrtiće i druge obrazovne ustanove. Zato je s nama danas pomoćnica ministrice gospođa Ines Andrović-Bečić i voditeljica ovog projekta. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Kao što smo mogli čuti i u vijestima, to je vezano za vrtiće, škole i druge obrazovne ustanove. Tko se još može prijaviti na projekt i čime će, odnosno što će se zapravo sufinancirati tim projektom? Znači, na projekt se mogu prijaviti sve odgojno-obrazovne ustanove koje se bave tom djelatnošću. Znači, to su konkretno dječji vrtići i jaslice, osnovne škole, srednje škole, učenički domovi, visokoškolske ustanove. Znači, svi oni mogu se prijaviti za dodjelu bespovratnih sredstava. Ono što će se konkretno sufinancirati je zapravo radovi na energetskoj obnovi zgrade. Znači, sve ono što pridonosi uštedi energije od upojnice zgrade, prozora, vrata, visokoučinkovitih sustava, obnovljivih izvora energije. Uglavnom cilj je pridoneti 20% smanjenju potrošnje energije u zgradi. Do kada je otvoren ovaj natječaj i koliko je novca predviđeno? Natječaj je otvoren do kraja 2020. odnosno do utroška novca predviđenog u tu namjenu. Predviđeno je 50 milijuna kuna u ovom trenutku. Što se tiče samog natječaja, još je bitno reći da će korisnici dobivati ovisno o tome gdje je zgrada izgrađena, na kojem području, ovisno o indeksu razvijenosti, od 70 minimalno posto do 95% bespovratno. Znači, pojedinačni projekt može maksimalno dobiti 5 milijuna kuna. Treba također reći da ćete organizirati radionice kako bi se projekti što bolje pripremili, odnosno kako bi se dokumentacija dobro pripremila, kada i gdje. Tako je, znači radionice preporučamo svima onima koji možda nemaju iskustva sa EU projektima. Radionice će biti organizirane tjedno u Ministarstvu graditeljstva, znači bit ćemo mi i kolege iz Fonda za zaštitu okoliša i sa našim korisnicima ćemo prolaziti upute za prijavitelje, a sve točne podatke, mjesto i vrijeme možete naći na našoj web stranici ministarstva. Hvala vam puno na ovim informacijama. Ja ću još samo dodati da sve informacije, sve detalje možete potražiti na internetskim stranicama Ministarstva graditeljstva i strukturnih fondova Hrvatske. Informirajte se i prijavite. Imate vremena do duše do 2020. ali bolje zgrabiti odmah sve na početku što vam se nudi. Za naše sljedeće javljanje, pa ajmo reći da ćemo ostati u gradu. Idemo zujat malo po gradu i odlazimo do Agronomskog fakulteta. A evo što nam je Jelena pripremila za jutros. Moram to istražiti. Dobar dan. Mi smo došli na jedan od najbogatijih fakulteta, ne samo u Zagrebu, nego u Hrvatskoj. Imaju odlične profesore, imaju studente koji su marljivi kao pčelice, a imaju i puno toga što inače rade i što proizvode. Vino ste vjerojatno već upoznali, med možda i niste. Nalazimo se na Agronomskom fakultetu u Zagrebu. Doktorica znanosti Lidija Svečnjak je danas s nama. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Hvala što ste nas ovako ugostili. Naime, nalazimo se u pčelinjaku biskupa Haulika u jednoj posebnoj zgradi koja je renovirana. Što će se sve za studente i za profesore nalaziti na ovom prostoru? Dakle, samo bih istaknula da je ovaj objekt u stvari zaštićeno kulturno dobro i renoviran je nedavno, protekle godine, dakle 2014. i 2015.
Ono što je namjerno da bude u ovom objektu su laboratoriji za analitiku pčelinjih proizvoda, prvenstveno meda i pčelinjeg voska, zatim studentski praktikum, laboratorij za molekulsku spektroskopiju te uredski prostor za smještaj djelatnika Zavoda za ribarstvo, pčelarstvo, lovstvo i specijalnu zoologiju. E sad, ono što nas posebno fascinira, budući da nismo na svakodnevnoj bazi okruženi ovakvim stvarima, jest sve ovo. Što je ovo? Dakle, ovaj je dio objekta namijenjen za vrcanje, takozvana vrcaona. Spaja se na ova bočna drvena krila, što predstavlja dakle nastavke sa okvirima. To je ovo, tako je. Ja ću malo ovako izvući. Može, slobodno. Sa okvirima, sa sačem. Ovo je konkretno, uzeli ste ono što je već izvrcano. Mm-hmm. Dakle, ovo je sače koje je uobičajeno poklopljeno voštanim poklopcima. To naprave pčele radilice kako bi poklopile uskladišteni med kako bi on mogao sazreti. Onda to stavljamo na ovaj. Zatim se ti okviri sa sačem ovdje postavljaju, uklanjaju se voštani poklopci. To izgleda ovako, možete vidjeti. Znači da vidimo ostatke. Tako je, vidimo ostatke. Mm-hmm. I onda idemo već do sljedeće ove velike, ja bih rekla, bubnja. Ajmo reći bubnja. Možemo, do bubnja ili vrcaljke. Ovdje postavljamo te okvire i med se cijedi. Uobičajeno ovdje naravno stoji kanta. Sada već smo izvrcali naš med sa pčelinjaka pa je nema. I onda med dobijemo med. Med se zatim procijedi kroz cijediljku koju smo vidjeli. I onda dobijemo nešto što ćemo vidjeti ovdje. Ja ću zamoliti kolegu da se nalukne unutra. Onda dobijemo med koji fantastično miriši. Kakav je to med koji proizvodite ovdje? Pa ovdje, ono što nam je dostupno ovdje od medonosnih paša je lipa s jedne strane na području Maksimirskog perivoja i nešto bagrema. Tako da med koji mi proizvodimo je, kako kažemo, cvjetni. Mm-hmm. Zato što je kombinacija nekoliko različitih medonosnih biljnih vrsta, dakle ne proizvodimo unifloran med, mada bi teoretski i mogli. I da vas pitam još samo na kraju, što se s tim medom dogodi? Završi li to isključivo kod studenata i profesora ili uspijete nešto i prodati? Ne, za sada ovo poklanjamo studentima i profesorima, obično tijekom božićnih blagdana i tako dalje. Ne proizvodimo velike količine zasada, ali svakako je u planu da nabavimo veći broj košnica, dakle da formiramo veći pčelinjak, 50 košnica i brendiramo ovaj proizvod kako bi stekli možda nekakva sredstva da unaprijedimo laboratorij, kupimo poneki novi instrumentari i tako dalje. Ja ću vas, Lidija, zamoliti evo samo da za kraj ovog javljanja i kušamo ovaj med, a sve vas ću... Aha, može, pa mogli ste mi i dodati. Dakle, danas svečano otvaranje pčelinjaka je u 11 sati. Doći će nadležno ministarstvo, doći će predstavnici sveučilišta, fakulteta, grada Zagreba. Biće veselo, dakle, bit će i posveta i bit će fino. Da probamo sad na kraju. Moram priznati da se jako veselim. Fantastičan. Hvala vam puno. Nema na čemu.